Gospe mila, prizivnica zvana, kad tu stojiš od davnog zemana, podaj nama znamen od pomoći, te nas čuvaj u danu i noći. Podaj zdravlje staru i nejaku, bogatašu i jadnom prosjaku. I svakome ko se tebi moli, pomozi ga ovdje tužna doli. Nam težacim trude blagoslovi i brodaru koji po moru plovi. Još iz svake vrsti obrtnika, nek te fali na sve vike vika. Nevjernike k sebi ti obrati, odmetnike s krivog puta vrati. A grišnike na pokoru gani, da se svaki u raju nastani. U samom smo centru Srednje Dalmacije, u Kaštelanskom zaljevu između UNESCO-vih gradova Trogira i Splita smjestilo se naše Čiovo, a na njegovom istočnom dijelu malo mjesto Slatine s oko 1300 stanovnika. Nekoć siromašni ribarsko-težački kraj danas je, zahvaljujući pomorstvu i turizmu, postao imućno mjesto s perspektivom još bržeg razvoja. Uz blagotvornu mediteransku klimu i čisto more, uređene plaže, velik broj privatnih apartmana i manjih hotela, kafića i restorana koji nude i domaća jela, mogućnosti su ogromne. Danas krećemo na mali istraživački poduhvat. Vozimo se u naše mjesno svetište Prizivnice radi snimanja dronom, fotografiranja, razgovora sa starosjediocima, detaljnog pregledavanja lokaliteta. Srce Slatina su Prizivnice, odnosno pustinja Prizivnice. Izgledom skromno, ali povijesno-kulturnim značajem bogato svetište iz 1546. godine, posvećeno začeću Blažene djevice Marije. Natpis na pročelju pisan starijim talijanskim jezikom donosi nam ime graditelja, svećenika Don Jurija Stojidražića. Uz crkvicu je spremnik kišnice, gustirna i stambeni prostor, zgrada koja je nekoć udomljavala svećenike pustinjake. Pretpostavlja se da je Don Juraj došao bježeći pred Turcima iz poljičkog sela Zvečanja zajedno s drugim svećenicima glagoljašima koji su u tom istom 16. stoljeću osnovali i čuvenu pustinjačku naseobinu Blaca na otoku Braču. Važno je napomenuti da su glagoljaši u bogoslužju njegovali staroslavensko pismo i jezik, te su doprinijeli tomu da su Hrvati jedini katolički narod koji više od 1000 godina ima liturgiju na narodnom jeziku. Od 9. stoljeća glagoljaši su tiskali prve knjige inkunabule na glagoljici i latinici i po tome su Hrvati jedinstveni. Saznajemo da su rimokatolički svećenici, pustinjaci, posvećeni molitvi i duhovnom životu, naseljavali samotna mjesta duž Jadranske obale već od kraja rimske vlasti u Dalmaciji, pa su najvjerovatnije i ovdje živjeli puno godina prije izgradnje ovoga svetišta. Prizivnički su pustinjaci živjeli od ribarenja i zemljoradnje i kroz stoljeća skrbili o duhovnom životu mještana. Ta se tradicija održala i kroz najteža povijesna vremena,
uz manje prekide. Svoje obitavalište napuštaju u potpunosti u 19. stoljeću, ali su se svete mise i nadalje skoro neprekidno održavale na blagdane. Svećenici su brodom dolazili iz Splita. U današnje vrijeme svjedočimo sve većem broju hodočasnika na tradicionalno velike crkvene blagdane. Ime Marino, Uskrsni ponedjeljak, Duhovski ponedjeljak i na Gospu od bezgrešnog začeća, pa je sigurno da će stoljetna vjerska tradicija živjeti s novim generacijama, da prizidnice neće postati samo muzejska vrijednost na atraktivnoj lokaciji. Naše su prizidnice idealno mjesto za duhovne obrove i romantična vjenčanja, te Slatinama otvaraju mogućnost intenzivnog razvoja vjerskog i zdravstvenog turizma, a sve su privlačnije i putnicima namjernicima. Svetište je idealno uklopljeno u nenaseljeni jugoistočni dio otoka. Njegov su okoliš strme hridine visoko uzdignute nad morem, obrasle borovima, čempresima, mediteranskim raslinjem i strogo zaštićena hrvatska endemska biljka dubrovačka zečina skrila se ovdje pod Gospine skute. Ovo mjesto iznimne prirodne ljepote koje osvaja nesvakidašnjim mirom i tišinom te pruža zadivljujući pogled na Jadransko more i otoke, duboko ukorijenjeno u svakodnevnicu nas Slatinjana. Brojni zavjetni darovi u crkvici, kao na primjer drveni brodovi, srebrni predmeti, slike, pričaju nam o dubokoj istinskoj povezanosti stanovnika Čiova s njihovom majkom Marijom. Od 19. stoljeća odlukom crkvenih vlasti brigu o svetištu s velikim marom i požrtvovnošću vodi nekoliko slatinskih obitelji Nakir. O svemu tome pričao nam Barba Tomu, najstariji Nakir i njegova kćer Mirjana. U Slatinama na otoku Čiovu. Svetište se sastoji od dva dijela od crkve koja je posvećena bezgrešnom začeću Blažene Djevice Marije i stambenog dijela u kojem su živjeli svećenici i eremiti glagoljaši. Znači, svećenik koji je ovdje došao je bio Juraj Stojidražić, došao je 1546. godine bježeći pred Turcima i ovdje je sagradio crkvu. Pretpostavlja se ipak da je ovdje jedno pustinja što postojali čak i 200 godina prije toga. Znači živjeli su pustinjaci pa čak i pustinjakinje, trećoletkinje koji su živjeli u crkvu Svetoga Petra u Supetu kod nas. Crkva je posvećena bezgrešnom začeću Blažene Djevice Marije. To je ova slika Gospe sa djetetom. Za nju je vezana jedna legenda da je zapravo doplivala more i stala je tu ispod na brijeg i bili su mala dica kaivi koji su čuvali tu ovce i išli su u selo po pomoći, no ono bilo u jednom velikom sanduku zajedno sa križem koji se nalazi isto u našoj župnoj crkvi. I oni su to nosili put sela, ali kako su tu strme stijene, prijezi, onda na jednom trenutku kad je došlo na ovo mjesto nisu mogli dalje. Bilo je toliko teško da više nisu mogli dalje i onda su se seljani zaključili da bi tu trebalo sagraditi crkvu, pa evo hvala Bogu da je crkva i sagrađena. Zadnji pustinjak je napustio prizivnice oko 1840. godine. Oni su gori živjeli u tim stambenim zgradama, imali su gospodarske zgrade koje su bili doli podrumi, gdje su živjeli koze, ovce, gdje su stavljali u šumu, gdje su stavljali sve što je bilo potrebno za život, alat. A na katu bila su čak kuća na 2 kata. Naravno da tokom vremena kad se ne stoji,
Jedan kat je nestao, ali ovaj drugi je, znači ima 2 prostorije u kojem je bio i komin, sve su imali su vodu, sve što je bilo potrebno za život su imali. Crkva i samo svetište pripalo je župi Slatine 1929. godine. Otac se za crkvu znači brine naš župnik sa crkvinarima, znači s ljudima koji čuvaju i održavaju to svetište. Vidite i ove makete brodova koji su donijeli naši pomorci, znači Gospek je čuvala i na njihovim životnim putovima. Znači, puno njih donosi bilo kao molitvu ove brodove, bilo kao zahvalu za sve one teške trenutke na moru koje su imali. Čak vidite da ima i po zidovima slika, znači ti pomorci su stvarno štovali i štili dan danas Gospod Vizinic koja ih čuva. Dobar dan. Dobar dan. Mi Slatinjani znamo dosta o vama i cijele Slatine znaju da vi čuvate i Priznice već godinama i vaša obitelj, a bi li se vi mogli predstaviti u još par rečenica nešto? Naše pleme, Nakir, nismo samo to mi, nego to je šire jedno pleme, to su bila 2 brata koja su od biskupije dobili Prizidnice na čuvanje. I sad se je to razgranalo tako da sad ima i 5-6 familija i 10 familija koji su u tome krugu. A koliko vi već ste dobili Priznice na čuvanje? Jer znate od prilike? Ja mislim da je to 1842. godine. Zadnji svećenik je tamo bio Don Andrija Varivodić. On je bio tamo iz nekoga mjesta ispod Kamešnice i on je tamo živio neko vrijeme sam. Kasnije kad je postara se, došao je u Slatine za župnika i od tada su naši pređi dobili Prizidnice na čuvanje, jer su onda bile tamo zemlje i obrađive, nije bilo kad danas, jel? Kad su svećenici iz Splita dolazili u Prizidnice govorit misu, onda naši pređi išli bi sa gajetom na vesla u podan Mrijana, podan Sustipana, tu bi ukrcali ako vrijeme dozvoljava svećenika i on bi reka svetu misu u Prizidnice i kasnije bi ga naši vratili opet natrag u Split. Ja sam čula da Priznice nisu iste bile kao što su i danas, da su se nadograđivale, pa nam možete reći nešto o tome? Kako se vi brinete o tome? Ovo, reka sam, šira zajednica Nakira, bilo je to sad uključeno 5-6 braće i za ova 4 blagdana bi se išlo urediti svetište. Ne samo to, nego je trebalo vršiti određene popravke. Velike smo popravke napravili 1996. kad smo slavili 450 godina postojanja svetišta. Onda se je našlo 10-ak dobrih ljudi sa mnom na čelu i mi smo se uhvatili tako da smo prigradili zidove, prikrili crkvu, zid ispod crkve, istočni dio bija se rasvoja, bija je i to su bili veliki radovi, o tome mi se moglo pričat vremena. Pošto vi niste samo radili u crkvi i znamo da ste radili neke makete brodova, jer nam možete reći nešto o tome?
Makete brodova sam počeo raditi 2002. godine i do sada sam napravio 45 drvenih maketa brodova veličine od 40 do 1 metra. To su bateline, kajići, gajete, levuti, bracere, trabakuli, logeri, kruzeri i napravio sam 10 kamenih brodova morskih oblutaka veličine jednako jedne masline i od toga bi gradio brod i napravio sam 10 crkava sa zvonicima, a neke imaju samo pročelje. Napravio sam jedno tako, kako vidiš, 5-6 tih svetionika i tako. A je li to prodajete ili samo radite kao Ne, ja samo sam prodao 4 broda, jedan je u Kanadi, jedan je u Kopenhagenu, jedan je u Beču i jedan je kod bivšeg predsjednika Mesića. To vidimo da imate još maketa brodova, nam možete reći kada ste ove brodove napravili i od čega? Brodove sam počeo raditi, kako sam već rekao, 2002. godine. Dijelove, to se radi sa ubodnom pilom od određenog drva, ariž, hrastovina i onda se pravu dijelovi, najprvo se stavu rebra, kasnije se počne graditi oplata od gornjega Madira pa doli i tako. Evo koliko smo ovdje bili i koliko ste nam pričali, ovim svim slikama i maketama mogli smo vidjeti da vama Gospod Priznica puno znači. Možete li nam nešto reći o tome? Da, i normalno da nam puno znači jer već 150-200 godina mi to svetište održavamo. A znači ne samo za Slatine nego i za širu ovdje okolicu, jer mnogi su čuli i dođu posjetiti crkvu Gospe od Priznica. A šta se tiče naših mornara, ja mislim da nema ni jednoga pomorca koji u Takujinu nije stavio sličicu Gospe od Priznic, jer računa da će ga Gospe zdrava i vesela vratiti svojoj obitelji.